Dragi ljudi, pozdrav, ja sam Mato Topić, dobar dan, dobrodošli u novi video. Smatram da sam pozvan, odnosno moja savjest mi ne da mira, želim progovoriti o nečem što je diglo sad ovih dana dosta prašinu, neki od vas ste sigurno s tim dijelom i upoznati, neki niste. Dakle, imali smo, odnosno osvjedočili smo se predivnim skupom u Zagrebu, vjerujem da i preko 50.000 ljudi se je okupilo oko jedne, oko iste stvari, oko one bitne stvari da pokažemo da smo slobodni ljudi, da tu slobodu ne damo i da ćemo se boriti protiv svih ugnjetavanja i ograničavanja, ucjenjivanja itd. Bilo je predivno, no međutim osjetila se neka onako napeta atmosfera kada govorimo o tim govornicima, dakle to je bilo sa onog jednog busa, to ste svi vjerovatno i vidjeli. E sad, što se događa? Da, nakon tog skupa izjasnio se Andrija Klarić, dakle čovjek koji stoji iza cijelog tog skupa i ne samo tog skupa, već more događanja prije toga gdje je sve bilo na jedan predivan dostojanstven način u svrhu očuvanja ljudske slobode, da izađemo, da pokažemo naše zajedništvo, našu snagu i da s nama neće biti lagano se manevrirati. Dakle, on je imao organizirano, naravno, tko će govoriti, međutim, pojavila se skupina momaka koji su tamo počeli hrliti u bus, pokušali su doslovce silom ući u bus govoreći kako Marko mora doći do riječi, on mora govoriti. Marko je naravno isto tamo bio pokraj busa i tu se sad odigrala ta jedna igra gdje doslovce su ono nagovarali čovjeka, stvarali mu i psihički pritisak da on mora njega pustiti i tako dalje. Međutim, problem je nastao tome s obzirom da Andrija Klarić, dakle, čovjek nije poznavao Marka iskreno kao ni ja i ne smatram to nikakvim nekim problemom niti nekim osobnim propustom u svome životu. Dakle, čovjek nije znao o kome se radi i s druge strane bio je svjestan da je veliko mnoštvo vani i da ne možeš bilo koga pustiti da govori, ne znaš što će taj čovjek reći, zato što ako kaže nešto krivo, to će biti na neki način i misao svih nas ostalih i naravno da sa te pozicije bitno je da se zna tko govori i što će govoriti iz razloga kako sve ne bi preraslo jedan ogroman problem, kako sve ne bi bilo krivo protumačeno. Iz tog razloga totalno razumijem Andriju Klarića zašto nije htio pustiti ne njega već bilo koga drugoga i tu onda dolazi do toga da je skoro došlo i do okršaja, dakle Marko je ipak se nekako eto probio, on tvrdi kao njega ipak pozvao Klarić da on uđe, ali nakon onolikog pritiska doslovce Boga pita što bi bilo da on to nije napravio. I nakon toga održao je govor, smatram da govor od Marka iskreno je bio jako dobar, znači tu nema sumlje, ali s druge strane, evo, taj način nikako za mene osobno nije dopustljiv i smatram da on koji se, odnosno Marko, za njega govorim, koji sam sebe proziva nekim vođom, nekim liderom, smatram da to ni u kojem slučaju nije odlika nikakvog lidera, nikakvog vođe. Pod broj jedan pitanje je i upitno je da li to uopće ikome treba. Upitna je prošlost Marka, dakle ne prošlost radi prošlosti, dakle niko od nas nije takav da nema putra na glavi, da je bio besprijekoran i savršen, počevši od mene samoga. Već s druge strane vidimo da su bile razno razne eskalacije, dakle kod čovjeka koji je bio u zatvoru, čovjeka koji je bio u umobolnici, čovjeka koji je izgubio sudski spor sa bivšim predsjednikom HRT-a, čovjeka koji se je kandidirao za gradonačelnika u Zagrebu na tim lokalnim izborima, doslovce je imao 0,2%. Apsolutno ga, dakle, nitko nije podržao, javno je rekao da ako on postane gradonačelnik Zagreba, da bi on uveo gradsku stražu, da bi uveo smrtnu kaznu, ko se ne bude držao zakona, dakle da će biti ubijen i takve neke stvari. Sad, Klarić koji je rekao, odnosno izjavio da je 3 dana doslovce prije samog tog skupa ovog subotnjeg čuo za čovjeka, dakle nije uspio možda ni razmisliti ništa o njemu, sad bi on trebao tom čovjeku dati da on govori. Dakle, apsolutna podrška Klariću i ono što mi je nevjerovatno, a želim vas evo dok ovo sve govorim pozvati na razmišljanje, na razum, na logiku. Ako smo svi tamo skupa bili oko jedne iste stvari, oko slobode, oko zajedništva, da pokažemo da hrvatski narod je slobodan, da pokažemo da nas ništa neće slomiti i da nećemo dopustiti potpunu tiraniju nad našim narodom. Kakav je to čovjek koji dolazi tamo, koji vrši pritisak na bilo koga, kako bi on sebe, samoprozvani vođa, istaknuo kao nekog lidera, da on govori ljudima kako će biti, kako neće biti. On je stao pred 50.000 ljudi, on je rekao ne mogu vam obećati da će biti to lagano. Mislim, šta ti imaš obećavati ili ne obećavati, uz dužno poštovanje, Marko, dakle, ovo je moj osobni stav, dakle, ništa protiv. Mlađi sam puno od tebe, mogu ti biti i dijete, dakle, ogroman jedan respekt
Dakle, taj isti Marko Future je bio u live-u na kanalu Matrix TV podcast, tamo imao doslovce neke apsolutno skandalozne izjave. Dakle, Francisković je tu objašnjavao neke stvari, objašnjavao kako je to bilo kod tog ulaska u bus, kako on u sebe imao krupnog, visokog dečka koji je odmah pogledom, šta ja znam, plašio druge, njemu je davao sigurnost, jer ipak ne zna među kakvim ljudima se nalazi. Među kakvim ljudima se ti to nalazio da si ti trebao imati čovjeka koji će ti biti zaštita. Ja sam na ovaj skup u Zagrebu išao sam i ni u jednom trenutku nisam pomislio da bi trebao imati nekog u sebe da mene zaštiti. Od koga da te zaštiti? Klarić je izjavio onda njemu kako je on da prodan sam Plenkoviću i takve neke izjave. Čovjek je sarkastično to izrazio, znači mislim da je veoma jasno što znači definicija sarkazma. On je to prihvatio kao takvo, onda mu je Klarić rekao ajde sad ajmo odgoditi ovaj govor, čovječe ja ne znam šta ćeš ti govoriti, ja ne znam tko si ti. Francisković onda njemu kaže to je tvoj problem što ti ne znaš tko sam ja, ja se već borim protiv sustava godinama. Onda ga je Klarić pozvao da odu na večeru u 4 oka nasamo da razgovaraju. Kaže Francisković, znam ja šta bi tamo bilo, šta bi on meni nudio. Šta bi ti nudio? Čovjek koji je svoj krug, svoju obitelj izložio, mislim na Klarića, šta će on tebi nuditi? Šta misliš da je on prodan? Šta misliš da je on uhoda od ovih nekih? Mislim, apsolutno ne razumijem ljude koji se pozivaju u ime pravde, a jedino koga smatraju pravednim su oni sami sebi. Svi drugi su nepravedni, svi drugi ne valjaju, svi drugi su prodani, svi drugi čine samo iz interesa. Onda jučer, dakle, u toj raspravi na Matrix TV podcastu dotaknuli su se teme prisutnih političara koji su bili na tom skupu, odmah su se složili zajedno, to je bilo totalno bez veze, to je bilo zato da skupljaju jeftine poene, to je bilo zato da se pokažu. I onda se ja zapitam, logičnim razumom, ako konstantno kukamo, mrmljamo protiv vlasti, protiv političara, protiv glazbenika, protiv ovih, protiv onih, konstantno kukamo kako ništa ne valja, kako nitko ne valja, kako svi čine loše, i onda netko krene činiti dobro, onda se pojavi netko ko se želi boriti na ispravan način, na legitiman način, e onda ti dođeš, popljuješ ga, aha, vidi ga, sad to čini dobro, pa nije to zato zbog dobra, već je to zato radi nekog interesa da se pokaže. Dakle, dokle god je zatrovan naš um, naše srce, zatrovani će biti ljudi pokraj nas zato što nećemo ih vidjeti onakvima kakvi oni stvarno jesu. Želim samo reći jednu važnu stvar. Koji je plod diskomunikacije? Ajmo krenuti od obitelji. Diskomunikacija u obitelji, te obitelji više neće biti. Diskomunikacija u odnosu dva prijatelja, tog prijateljstva više neće biti. Diskomunikacija u bilo kojem odnosu, bilo kojem segmentu ljudskog života rađa razdorom. Zamislite kako bi bilo da se on čuo sa Klarićem. Zamislite kako bi bilo da je on tjedan dana prije se njemu javio i rekao mu smatram da bi bilo dobro da izađem pred ljude, smatram da bi bilo dobro da kažem to i to. Zamislite kako bi bilo to da su gore bili zagrljeni jedan pokraj drugoga i da su zajedno širili dobro. Bez obzira što možda imaju različita razmišljanja o nekim stavovima, bez obzira možda što se ne slažu baš oko svega, ali oko onoga bitnoga, da su se složili, ok, tako ćemo napraviti. A zamislite vi ovo, čovjek koji izgara 2 godine, mislim na Klarića, ubija se, sve svoje riskirao, izložio, dao se maksimalno to, onda tebi dođe jedan čovjek sa hrpu nekih muškaraca u nekim spitkama, vojnim odjelima, tamo prisilno kuca, pokušava otvoriti bus, njemu govori kako Marko mora govoriti, nakon toga sutra, preksutra, dakle ovaj podcast koji je izašao jučer, taj razgovor, onda on govori kako Klarić je osoba koji je ubio strah, kako on nema takve kvalitete, nikakvog liderstva, kako on ovo, kako ono, kako je on prodan, kako će on njemu ponuditi neke stvari ako odu nasamo. Pa ljudi, kako je to tužno, ali znate šta je još tužnije? To je tako naivno. A još mi je gore od svega, još tužnije, što mnogi od vas tako se ložite na prvu riječ, tako se ložite kad čujete nešto i odmah to je to, idemo. Bez i mrve male razmišljanja. Polako, moraš biti smiren, razborit, razlučivat što je ono što netko govori. On se konstantno poziva na Boga. Samo neke od stvari koje sam naveo apsolutno nemaju nikakve veze sa Božjom pedagogijom. Ljubav je razgovor, ljubav je komunikacija, ljubav je jasnoća. A ne u buci ljudi doći pred organizatora i reći mu slušaj, ja tu moram ići govoriti, znaš.
I ako ti on kaže ne, odmah mu reći ti si prodan. Vodiš u sebe nekog zaštitara da te brani. Od koga da te brani? Tko je to bio protiv tebe? Tko ti je bio uljez? Ili si možda uljez sam sebi? Nisam protiv nikoga. Niti sam protiv Marka. Niti sam protiv bilo koga. Samo sam za to da budemo ujedinjeni, da budemo u komunikaciji, da budemo sinkronizirani. Kako će plod toga biti dobar kad gledam jučer toliko ljudi jako puno live u tom podcastu, pljuje se po svim političarima koji su se potrudili i trude se izložiti sebe za narod. Pljuje se po svim drugim organizatorima koji eto možda nisu čuli za njega. Pljuje se o tolikim ljudima, jedini on je pravidan. Jedini on je istinit, jedino njega se treba slušati. On za sve političare stranke MOST kaže čak i njih mogu privesti na pravu stranu. Dakle, jedino on je na pravoj strani. Referendum, legalan način gdje se svi možemo ujediniti. 35.000 i nešto ljudi se samo prijavilo za volontiranje da se pokrene referendum protiv tih pororotvrda. Oni kažu referendum, to je takva sramota. Sramotna ideja. Ljudi moji, pozivam vas samo na zdrav razum, na molitvu da se pomolite i da zamolite Boga za razlučivanje duhova, da prepoznate koja riječ od koga, zašto i s kojim razlogom dolazi i koji je plod te riječi. Što će donijeti, koje plodove, samo to je bitno. Dakle, ne pljujem. Samo govorim da ako jučer se može pljuvati po svim drugim ljudima koji nisu se priklonili njemu i tolika masa se zapravo priklonila, tolika masa smatra da je on izbavitelj, ja toj masi onda neću pripadati i tu ću također djelovati na način na koji dalje djelujem i nisam jedan od onih koji olako prihvaća sve ono što se servira, svaka ona riječ koja poziva na neko buđenje, ne mora znači da to buđenje ide u dobrom smjeru. Držimo se molitve, držimo se Gospodina, držimo se svete mise, sakramenata i Bog je naša utjeha, Isus Krist. On je taj koji će sve izvesti na dobro. Svako dobro vam, dragi moji, želim od srca i vidimo se brzo u novom videu. Ajde, čao!